Evo, Patija Advent je već u punom jeku i trajat će sve do 7. siječnja. Tu su brojni glazbeni programi, bogata gastronomska ponuda i naravno programi za djecu. Advent će zapravo ukrasiti ovaj najsvečaniji dio godine, ali nas i uvesti u novu 2024. godinu. Stoga će se i za doček nove godine odvijati brojni glazbeni programi na brojnim lokacijama. Inače, naš advent poznat je i kao najljepši advent uz more, stoga vas sve pozivamo da posjetite Opatiju i postanete dijelom opatijske adventske bajke.